Dobro, došli na kanal Classic Games. Evo, dragi gledatelji, još ću jednom snimiti poseban video, znači. Zove planinski hotel Ana. 1898. sagrađen, 52. A vjerovatno prestao s rovadom ili srušenom, nešto je bilo, ne znam, evo vidite, vjerovatno. Je, eto, naslov ide Trag u vremenu. Zanimljivosti svijeta, trag u vremenu. Planinski hotel Ana, odnosno njegovi ostaci. Evo, još ću malo sjesti. Evo, tamo vidite one ruševine dole. Sad, dokad je to hotel bio, išao, ne znam, možda tamo do crkve. Imamo gdje su ruševine, možda bilo. A, ili sobe, ili... Ne znam, uglavnom. A ovo vamo, ovo moguće da je bila terasa. I onda su tu gosti fino vani. Pili kavu, pili piće, neko drugo. Doručkovali, ručali večera i tako. Naravno, proljeće, ljeto, jesena, kad je zima, bili su unutra. Eto, dragi gledatelji, trag u vremenu. I ti nekad gosti odavno, s kraja 19. stoljeća. Početka 20. i sredine 20. stoljeća. A vjerovatno, nisu više živi danas, naravno. Evo sad vam zamišljam hotel u njegovom prvobitnom stanju, kakav je bio i te goste, kako sjede vam, razgovaraju, obučeni u odjeću u skladu s tim vremenom i tako. Eto, dragi gledatelji, toliko. A ja sad idem polako nazad do auta, imam dosta hodanja. Nije mi krivo. Snimio sam ove velike zanimljivosti. Eh, kad dođem kući, fino kavica. Popit Coca-Cola i tako. Dragi gledatelji, uživajte, lijep pozdrav. Lajkajte video. Komentirajte, pretplatite se na kanal. Hvala. Thank you.